Bio je to običan, tmuran dan u malom, zaboravljenom selu kraj Zagreba. Kiša je lagano sipila, natapajući blatne putove i stare kuće s krovovima koji su prokišnjavali već godinama. U jednoj takvoj kući živjela je Ana, skromna, tiha djevojka s velikim srcem i još većim snovima. Imala je jedva 20 godina, ali je već nosila teret odraslog života. Njena majka bila je bolesna, prikovana za krevet još otkako ih je otac napustio prije 5 godina. Ana je od tada radila sve, brinula se za kuću, čuvala majku, a u slobodno vrijeme čistila tuđe kuće i pomagala na tržnici ne bi li zaradila koju kunu za lijekove i kruh. Unatoč svemu, Ana je bila osoba koja nikada nije izgubila osmijeh. Znala je reći, ako ja neću biti dobra prema svijetu, tko će? Jednog dana, vraćajući se s posla, naišla je na auto parkiran pokraj ceste. Bio je to luksuzni crni Mercedes s zatamnjenim staklima, prizor koji se rijetko viđao u njenom kraju. Jedna guma bila je potpuno probušena, a pokraj auta stajao je muškarac u odijelu, vidno iznerviran. Ana se približila sramežljivo, držeći vrećicu s kruhom i lijekovima za majku. Trebate pomoć? Upitala je tiho, gledajući ga velikim smeđim očima. Muškarac ju je pogledao iznenađeno. Bio je to Marko Milijunaš, suvlasnik jedne od najuspješnijih firmi za nekretnine u Hrvatskoj. Tog dana je odlučio osobno posjetiti jedno staro imanje koje je želio otkupiti. No navigacija ga je odvela na krivi put i sada je stajao ovdje, usred ničega, bez signala i s probušenom gumom. Ne treba, sve je u redu, rekao je brzo, ne želeći se zamarati nepoznatom djevojkom. Navikao je da ga ljudi prepoznaju i traže usluge, ali Ana nije odustajala. Primijetila je kako mu se ruke tresu dok pokušava promijeniti gumu, potpuno neprikladno odjeven za to. Spustila je svoju vrećicu i zavrnula rukave. Imam brata, naučio me kako se mijenja guma. Dopustite, brzo će biti gotovo. Marko je, pomalo iznenađen njenom odlučnošću, odstupio. Gledao ju je kako spretno podiže automobil, odvija vike i mijenja gumu, sve to s osmijehom i toplinom koja ga je zatekla. Bio je zbunjen. Navikao je na žene koje ga gledaju kroz novac, koje glume, laskaju. Ali ova djevojka nije znala tko je on. I nije ju bilo briga. Kad je završila, obrisala je ruke o vlastitu staru majicu i uzela vrećicu. Gotovo. Pokušajte sad upaliti. Auto je upalio bez problema, hvala ti. Oprosti, nisam se ni predstavio. Ja sam Marko, rekao je, sada već s osmijehom. Ana, odgovorila je skromno, i nema na čemu, dopusti da ti platim. Stvarno si mi pomogla. Ana je odmahnu glavom, ne treba. Samo. Budite pažljivi kad vozite ovim cestama. Znaju biti opasne, pogotovo kad pada kiša. Okrenula se i otišla, ostavivši Marka da stoji u šoku. Nije mogao vjerovati. Pomogla mu je, bez da išta traži za uzvrat. Takvi ljudi, ako još uopće postoje, su rijetki. Previše rijetki, te večeri Marko nije mogao zaspati. Stalno mu se u mislima vraćalo Anino lice, umorno, ali iskreno. Htio je saznati više o njoj, ali nije znao ni njeno prezime, ni gdje točno živi. No sjećao se puta. Sljedećeg dana vratio se, odlučan da je pronađe, hodao je po selu, raspitujući se. Ljudi su ga gledali s čuđenjem, tko je ovaj gospodin u odijelu što se mota po blatnim ulicama. Naposljetku je pronašao njenu kuću, skromnu, srušenu, ali urednu. Pokucao je, Ana mu je otvorila vrata i iznenadila se. Vi ste, da. Marko. Nadam se da nisam previše naporan. Samo. Htio sam zahvaliti. I ponuditi posao. Ana je podigla obrve. Posao, treba mi asistentica u Zagrebu. Tvoj pristup životu, tvoje vještine. Iskreno, oduševila si me. Naravno, sve je legalno, sigurno i dobro plaćeno. Ana nije znala što reći. Nikad nije ni sanjala da bi joj se mogla otvoriti takva prilika. Nakon nekoliko dana razmišljanja i razgovora s majkom, Ana je odlučila pokušati. Preselila se u Zagreb, prvi put napustivši svoje selo. Isprva joj je bilo teško, sve je bilo novo, brzo, glasno. Ali Marko joj je bio podrška. Pokazao joj je sve, kako raditi, kako se nositi s pritiskom, kako vjerovati u sebe. S vremenom, njihovo profesionalno poznanstvo pretvorilo se u duboko prijateljstvo. Zajedno su provodili sate razgovarajući o životu, snovima, prošlosti.
Marko je bio dirnut njenom iskrenošću i skromnošću, Ana njegovom ranjivošću koju nikada nije pokazivao pred drugima. Jedne večeri, nakon zajedničke večere, Marko joj je rekao: znaš, ti si prva osoba koja me pogledala u oči i vidjela mene. Ne moj novac, ne firmu, ne fasadu. Nego mene. Ana se nasmiješila, tiho, zato što ja vjerujem da svi ljudi vrijede, bez obzira na to koliko imaju. Pogledali su se dugo, tiho, iskreno. Bio je to trenutak koji je sve promijenio. Danas, 2 godine kasnije, Ana i Marko su sretno zaručeni. Žive u velikoj, ali toploj kući. Ana se brine za svoju majku koja je u skrbi ljubav ozdravila. Otvorila je i zakladu koja pomaže mladim djevojkama iz siromašnih krajeva da se školuju i ostvare snove, a sve je počelo s jednom probušenom gumom i djevojkom koja je vjerovala u dobrotu. Nakon nekoliko mjeseci rada u firmi, Ana se već izvrsno uklopila. Bila je omiljena među zaposlenicima jer je uvijek bila spremna pomoći, slušati i potruditi se više od svih. Ipak, ne bi svi s njom oduševljeni. Jedna od njih bila je Tamara, ambiciozna, hladna i uvijek besprijekorno dotjerana. Već godinama je radila u firmi i nadala se da će jednog dana osvojiti Markovu naklonost. Kad je vidjela kako Marko gleda Anu, onu djevojku sa sela, bijes je rastao u njoj kao požar. Jedan petak ujutro, Tamara ulazi u ured kod Marka bez kucanja. Marko, možemo razgovarati? Rekla je službenim tonom, pogledao ju je preko naočala, pomalo umorno. Recite, Tamara. Samo prijateljski savjet. Ljudi pričaju o tvojoj povezanosti s Anom. Znaš, nije baš profesionalno. Marko ju je gledao neko vrijeme bez riječi. Znaš li zašto sam zaposlio Anu? Pitao je tiho. Tamara slegne ramenima. Zato što ti se sviđa. Ne, odgovori Marko mirno. Zato što je bolji čovjek od većine koje sam upoznao. Tamara zagrize usnicu, ali ne odgovara. Izađe iz ureda, a u očima joj bljesne nešto zavist. I plan sljedećih dana, Ana je primijetila da se kolege počinju ponašati drugačije. Pogledi, šaputanja, sarkastični komentari. Ubrzo je saznala, Tamara je proširila priču da je Ana samo još jedna lovkinja na bogatstvo i da je zavela direktora radi koristi. Ana je bila slomljena, te večeri, u suzama, odlazi kod Marka, ne mogu više. Svi me gledaju kao da sam lažljivica. Kao da sam ništa. Marko joj prilazi i primi je za ruke. Gledaj me, Ana. Ti nisi ništa od onoga što oni govore. Ti si moj oslonac. I nećeš se povući zbog njihove zlobe. Ako želiš, možemo i javno reći za nas. Ali znaš što ja želim više od svega? Ana podigne pogled, da budeš ponosna. Na sebe. Na svoj rad. Na to koliko si daleko stigla. Tišina. A onda poljubac. Prvi. Iskren, dug, pun sigurnosti, ali problemi nisu stali. Jednoga dana, Marko dobiva poziv. Netko je anonimno prijavio Anu poreznoj upravi zbog sumnjive imovine. Tamara, uslijedila je istraga. Novine su brujale, seoska djevojka i bogati direktor, ljubavna afera u sjeni korupcije. Ana se zatvorila u sebe. Marko ju je štitio, ali vidjelo se da ga boli. Boli ga što je svijet tako brzo osudi. I što netko pokušava uništiti nešto toliko čisto. Vrhunac dolazi kad Ana odluči otići. Ostavi mu pismo: dragi Marko, volim te. Ali više ne mogu podnijeti teret tvoje reputacije. Ne želim da moja prisutnost uništi sve što si stvorio. Ako me voliš, pusti me da odem. Tvoja Ana. Kad je Marko pročitao pismo, samo je šapnuo: ne. Ne ovaj put. U velikom finalu, Marko saziva konferenciju za novinare, ispred kamera, hladno, jasno, obrati se javnosti: znam što se priča. I da, istina je. Volim Anu. I ponosan sam na to. Ponosan što uz mene stoji žena koja me ne voli zbog mog računa, nego unatoč njemu. Zatim iz džepa izvadi njezino pismo i pročita ga naglas. Novinari su zatečeni. Neki se trgnu. A onda kaže: dosta je. Ljubav ne bira savršen trenutak, niti savršenu okolinu. Ljubav jednostavno dođe. I ako je ne zgrabiš, nestane. Ali ja je neću pustiti.
Na vratima konferencijske dvorane Ana stoji, suznih očiju, držeći staru torbu. Gledaju se. Tišina, a onda trk. Zagrljaj. Suze. I dug poljubac pred kamerama, publika eruptira. Tjedni nakon konferencije bili su burni. Mediji su ih prvo razapinjali, pa slavili. Naslovi su se mijenjali, ljubav protiv predrasuda. Milijunaš i čistačica, bajka novog doba. Ali Ana i Marko su odlučili, više se neće skrivati. Ana je odlučila ne vratiti se u firmu, ne zato što se sramila, već zato što je osjetila poziv u srcu, pomoći drugima koji prolaze kroz što i ona. Marko ju je podržao bez oklijevanja. Znaš, nisi mi spasila samo auto. Spasila si mene. Prvi put u životu ne osjećam prazninu kad zatvorim vrata stana. Ana mu se nasmiješila, držeći ga za ruku, a ja prvi put osjećam da zaslužujem sreću. S vremenom, otvorila je mali centar za žene koji su u teškim životnim situacijama. Pomagala im je pronaći posao, osigurala psihološku podršku, učila ih osnovama poslovnog ponašanja, pisanja životopisa. Neke su čak i radile u Markovoj firmi, ne jer su bile njene, već jer su bile dobre. Jedna od tih žena bila je Ivana, samohrana majka dvoje djece koju je muž godinama zlostavljao. Kad je došla u Anin centar, bila je slomljena. Danas vodi vlastiti mali catering biznis. Da nije bilo tebe, Ana, ja ne bih bila živa, rekla joj je jednog dana kroz suze, a Ana, skromna kao uvijek, samo je odgovorila: ti si sama sebe spasila. Ja sam ti samo otvorila vrata. Tamara je, nakon što je dobila otkaz i izgubila kredibilitet, pokušala se zaposliti u drugim tvrtkama, ali prošlost ju je pratila. Ispočetka je krivila Anu, ali s vremenom shvatila je. Godinu dana kasnije, Tamara je poslala pismo Ani. Ispriku. Priznanje, mrzila sam te jer si imala nešto što ja nikad nisam, srce, oprosti mi. Ana joj je odgovorila: svi griješimo. Samo rijetki priznaju. Ako ikad poželiš početi ispočetka, centar ti je otvoren. Marko i Ana su svoje vjenčanje održali u selu gdje su se prvi put sreli, ispod starog hrasta, blizu blatne ceste gdje je stajao onaj Mercedes s probušenom gumom. Selo je bilo ukrašeno ručno rađenim zastavicama, jednostavne bijele stolnjake krasile su vaze s poljskim cvijećem. Gosti su bili različiti, od poslovnjaka do siromašnih žena koje je Ana pomogla. Majka je sjedila u prvom redu, zdrava, s osmijehom punim ponosa. Kad su rekli da, ljudi su plakali. Jer su znali, to nije bila bajka. Bila je to stvarna, izborena ljubav. Na svadbenoj večeri, Marko je održao govor. Kažu da su žene sa sela tihe, neprimjetne. Ja sam našao ženu koja mi je promijenila život. Ne zato što je htjela uzeti, već jer je znala dati. Ana, ti si moje bogatstvo. Ana je rekla: ja nisam ništa posebno. Samo sam vjerovala da, ako imaš srce, imaš sve. 5 godina kasnije, zvuk dječjeg smijeha širi se vrtom njihove obiteljske kuće, okružene zelenilom i cvijećem koje je Ana sama zasadila. Mala djevojčica, njihova kći Mila, trči kroz travu, držeći balon u obliku srca. Ana sjedi na klupi i promatra je. U rukama drži staru bilježnicu, onu u koju je prije godinama pisala svoje snove. Na jednoj požutjeloj stranici stoji: jednog dana imati dom, osjećati se voljeno, imati smisao. Tjedni nakon konferencije bili su burni. Mediji su ih prvo razapinjali, pa slavili. Naslovi su se mijenjali: ljubav protiv predrasuda. Milijunaš i čistačica, bajka novog doba. Ali Ana i Marko su odlučili, više se neće skrivati. Ana je odlučila ne vratiti se u firmu, ne zato što se sramila, već zato što je osjetila poziv u srcu, pomoći drugima koji prolaze kroz što i ona. Marko ju je podržao bez oklijevanja. Znaš, nisi mi spasila samo auto. Spasila si mene. Prvi put u životu ne osjećam prazninu kad zatvorim vrata stana. Ana mu se nasmiješila, držeći ga za ruku, a ja prvi put osjećam da zaslužujem sreću. S vremenom, otvorila je mali centar za žene koji su u teškim životnim situacijama. Pomagala im je pronaći posao, osigurala psihološku podršku, učila ih osnovama poslovnog ponašanja, pisanja životopisa. Neke su čak i radile u Markovoj firmi, ne jer su bile njene, već jer su bile dobre. Jedna od tih žena bila je Ivana,
samohrana majka dvoje djece koju je muž godinama zlostavljao. Kad je došla u Anin centar, bila je slomljena. Danas vodi vlastiti mali catering biznis, da nije bilo tebe, Ana. Ja ne bih bila živa, rekla joj je jednog dana kroz suze, a Ana, skromna kao uvijek, samo je odgovorila, ti si sama sebe spasila. Ja sam ti samo otvorila vrata. Tamara je, nakon što je dobila otkaz i izgubila kredibilitet, pokušala se zaposliti u drugim tvrtkama, ali prošlost ju je pratila. Ispočetka je krivila Anu, ali s vremenom. Shvatila je, godinu dana kasnije, Tamara je poslala pismo Ani. Ispriku. Priznanje, mrzila sam te jer si imala nešto što ja nikad nisam, srce. Oprosti mi. Ana joj je odgovorila, svi griješimo. Samo rijetki priznaju. Ako ikad poželiš početi ispočetka, centar ti je otvoren. Marko i Ana su svoje vjenčanje održali u selu gdje su se prvi put sreli, ispod starog hrasta, blizu blatne ceste gdje je stajao onaj Mercedes s probušenom gumom. Selo je bilo ukrašeno ručno rađenim zastavicama, jednostavne bijele stolnjake krasile su vaze s poljskim cvijećem. Gosti su bili različiti, od poslovnjaka do siromašnih žena koje je Ana pomogla. Majka je sjedila u prvom redu, zdrava, s osmijehom punim ponosa. Kad su rekli da, ljudi su plakali. Jer su znali, to nije bila bajka. Bila je to stvarna, izborena ljubav. Na svadbenoj večeri, Marko je održao govor, kažu da su žene sa sela tihe, neprimjetne. Ja sam našao ženu koja mi je promijenila život. Ne zato što je htjela uzeti, već jer je znala dati. Ana. Ti si moje bogatstvo. Ana je rekla, ja nisam ništa posebno. Samo sam vjerovala da, ako imaš srce, imaš sve. Zadnji kadrovi kosacrtica naracija, za videomontažu, Ana hoda selom, pozdravlja baku koja prodaje ser, Marko drži njihovu bebu dok kuha ručak, na zidu njihove kuće, uokvirena fotografija. Ana mijenja gumu na starom Mercedesu, ispod slike piše, sve velike priče počinju kad odlučiš pomoći, a ne tražiti korist. Završna naracija, u svijetu gdje mnogi gledaju samo korist. Ona je gledala srce, u trenutku kad su drugi prolazili, ona je stala, nije znala da mijenja nečiju gumu, a zapravo je mijenjala dva života, jer ljubav često dođe kad staneš pomoći nepoznatome, i tada ništa više nije isto. Nasloni se natrag, pogleda prema nebu, imam sve to, šapne sebi, Marko joj dolazi s leđa, zagrli je oko ramena, što to čitaš? Snove. One koje sam mislila da nikad neću dostići. Reče on kroz smijeh, a pogledaj gdje smo sada. Zastanu u tišini, gledajući kako Mila grli psa koji se valja u travi. Kućni ljubimac kojeg su udomili s ulice, jer Ana nikad nije mogla proći pored onih koje su svi zaboravili. Te večeri, dok Mila spava, Marko i Ana sjede na verandi, znaš. Započne Marko, i dalje ponekad pomislim na onu večer, na onoj cesti. Kad sam mislio da mi se sve ruši. A zapravo, počelo se slagati. Ana se nasmije i pogleda ga, znaš li što sam prvo pomislila o tebi? Da sam umišljeni bogataš. O, ne. Pitala sam se znaš li uopće kako se mijenja guma. Smiju se. Dugo. Iskreno. Nije to onaj smijeh koji dolazi iz usana, već iz duše. Povremeno još posjete selo. Starica kojoj je Ana pomagala s drva sada je preselila kod rodbine, ali njihova kuća i dalje stoji. Ana u nju ulazi svaki put kad dođe, očisti prašinu, zalije cvijeće i u tišini sjedne. Nekad tišina najljepše priča. Na tavanu je još uvijek ona stara kolica u kojima je gurala bakine lijekove. Jednoga dana ih pokaže Mili, ovo je bilo moje vozilo snova, kaže kroz osmijeh. Mila je zbunjena, ali mama. To su samo kolica. Ana se nasmije, ponekad, draga moja. Upravo, samo kolica mogu promijeniti svijet. A ona guma, Marko ju je godinama kasnije dao uokviriti. Ispod stakla stoji pločica, kada ti pukne guma, ne psuj sudbinu, možda ti upravo ona šalje nekoga tko će ti promijeniti život. Guma sada stoji u uredu humanitarne fondacije koju su zajedno osnovali. Pomažu mladima iz ruralnih sredina, daju stipendije, nude mentorstva i mogućnosti zaposlenja. Nazvali su je Ana i Guma, ime koje ljudi pamte jer u sebi nosi simboliku neočekivane pomoći, sudbinskog susreta i snage jednostavne dobrote. Ana sjedi na tavanu njihove kuće.
Oko njih su kutije sa stvarima koje su godinama čuvali, ne zato što su vrijedne po cijeni, već po uspomenama. Izvlači jednu kutiju. Na njoj piše rukom, početak, unutra su stare radne rukavice koje je nosila kad je mijenjala gumu, zgužvana papirnata maramica na kojoj je Marko napisao svoj broj tog dana, mala fotografija kuće njene majke, koju su obnovili zajedno, isječak iz novina s naslovom Milijunaš oženio čistačicu, svijet ne može vjerovati. Ana uzima maramicu, pomiluje prstima. Osjeti suze kako se naviru, ali ne od tuge, već zahvalnosti. Prisjeti se rečenice koju joj je baka govorila, sine, život nije ono što ti drugi daju, već ono što ti izgradiš kad ti ne daju ništa. Taj citat kasnije ugravira na mali kamen, koji danas stoji u vrtu ispod trešnje. Marko se sprema za poslovno putovanje, ali ovaj put nije sam. Vodi sa sobom 3 mladih stipendista iz njihove fondacije, jednog mladića iz Lajk, jednu djevojku iz Imotskog i jednog dječaka koji je odrastao u domu za nezbrinutu djecu. U avionu, dok lete prema Beču, djevojka ga upita, gospodine Marko, jeste li uvijek znali da ćete uspjeti? Marko pogleda kroz prozor, zatim se nasmiješi. Ne. Iskreno. Sve sam znao o novcu, ali nisam znao ništa o životu. Dok nisam sreo Anu. Oni se pogledaju zbunjeno. Očekivali su klasičnog biznismena, a dobili čovjeka s dušom. U međuvremenu, Ana odlazi na predavanje u srednju školu u jednom malom mjestu. Tema je kako siromaštvo ne određuje tvoju vrijednost. Dvorana je tiha dok govori, djeca slušaju. Učitelji brišu suze. Jedna djevojčica u zadnjem redu, s poderanom jaknom i slomljenim samopouzdanjem, prvi put diže ruku, gospođo Ana. A jeste li se vi ikad sramili što ste bili siromašni? Ana je pogleda, ustane, priđe joj, jesam. Mislila sam da to znači da sam manje vrijedna, ali znaš kad je to nestalo. Djevojčica šuti, kad sam pomogla nekom tko je imao sve, a zapravo je bio izgubljen. Djevojčica se osmijehne. Tihi osmijeh, ali prvi iskren nakon dugo vremena. Godinu dana kasnije, dokumentarni film o njihovoj priči osvaja nagradu. Naslov je jednostavan, Blato, guma i ljubav. Na premijeri gledatelji plaču. Ljudi u publici šute. Nema pljeska odmah. Samo emocija. Na kraju, kad Ana i Marko izlaze na pozornicu, dobiju ovacije koje traju više od 2 minute, i dok kamera cumira njihova lica, a glazba lagano raste, Ana se okrene prema Marku i šapne, znaš, i dalje mislim da sam tada bila samo obična djevojka. Marko joj odgovori, možda si ti bila obična djevojka. Ali meni si bila čudo. Posljednji moment za video kosacrtica TikTok teaser za kraj, prikaz starog blatnog puta, kamera se spušta na istu točku gdje je Mercedes jednom stao, u kadru mlada djevojka hoda s torbom i knjigama, na cesti auto stoji s probušenom gumom, vozač frustrirano izlazi, djevojka zastane, pogleda ga, nasloni torbu na rame i priđe, treba pomoć. Kamera staje, crni ekran, pojavi se natpis, možda upravo ti mijenjaš gumu nekome. A zapravo mijenjaš život.